Drage sestre, draga braćo, dragi prijatelji Riječi Božje, sve vas srdačno pozdravljam i želim vam obilje mira u ova nemirna vremena. Vjerujem da se svi polako navikavamo na ove nove životne uvjete, na samoizolacije, izolacije, izolacije, ostani doma i druge akcije. Na sve ćemo se to naviknuti, a ja nikako da se naviknem na to da ne mogu ići u subotom u crkvu, a vjerujem i vi tako. Zahvaljujući ovim modernim tehnologijama, organiziramo ovako bogoslužje za sve, gdje nismo svi fizički zajedno, ali smo zajedno u duhu i to je najvažnije. Na svakom bogoslužju jedna od službi Bogu je i darivanje. U nemogućnosti fizičkog prisustvovanja na bogoslužju i zahvaljujući opet ovim novim tehnologijama, Danas nam je moguće priložiti desetinu i svoje darove putem internet bankarstva. Ovom prilikom ja ću vam dati podatke na koje možete izvršiti uplatu svojih desetina i darova. Prije toga želim se svima vama zahvaliti na vašoj vjernosti Bogu zato što pomažete Božje dijelo, što se žrtvujete, što podupirete, što vam je Božje dijelo na srcu i želite da ono napreduje. Podatke za uplatu možete vidjeti na ekranu a oni glase da je primatelj Kršćanska adventistička crkva Hrvatska konferencija na adresi Prilaz Đure Dežlića 77 Zagreb. IBAN na koju možete izvršiti uplatu je HR 89 23 6 0 0 0 0 0 0 0 Multivalutni IBAN, tako da možete uplatu izvršiti u bilo kojoj valuti. Za vas koji uplaćujete iz inozemstva, SWIFT je ZABA HR2X. I ono što je važno, to je poziv na broj 612.110, koji označava da su to desetine i darovi uplaćeni preko internet bankarstva. Svi vi koji osim desetina uplaćujete i darove, molim vas pošaljite e-mail sa specifikacijom uplate na e-mail adresu info-hk.adventisti.hr. Tako ćemo znati u ukupnom iznosu koji dio se odnosi na desetinu, a koji na darove i na koje darove. I za kraj, potres u Zagrebu je prošao, Proći će i korona, vratit ćemo se mi u svoje crkve i opet zajedno slaviti Boga. Do tada želim vas ohrabriti sa jednim biblijskim stihom iz knjige proroka Hoše iz drugog poglavlja 17. redak. Bog kaže svome narodu, darovat ću ti opet njezine vinograde, dolinu tuge učinit ću vratima nade. I doista, bez obzira što živimo u teškim vremenima, nada u Boga, u njegovu moć u njegovu silu da može svako zlo okrenuti na dobro. I hvala Bogu što živimo u vremenima da možemo svojim očima, svojim životom svjedočiti u prilog Božije moći, Božje sile kada doline tuge pretvara u vrata nade. Neka nas dobri Bog sve blagoslovi, hvala mu na njegovoj vjernosti i brizi, a hvala i vama što ovo bogoslužje pratite preko interneta i što ćete svoje darove priložiti putem internet bankarstvo. Neka nas sve Bog blagoslovi.